Marije Valtorta, Evanđelje kako mi je bilo objavljeno, druga godina javnog djelovanja, svezak treći, dio prvi, 25. poglavlje, izbor dvanaestorice za apostole. Zora objeljuje brda i čini se da smekšava taj divlji obronak gdje se čuo samo glas zapjenjenog potočića na dnu, Glas koji odbijajući se od brda punih špilja dobiva neobičan šum. Ondje gdje su se zaustavili učenici čuje se samo oprezno šuškanje prvih ptica pri buđenju u zelenim granama i posljednjih noćnih životinja u travi dok se zavlače u svoje duplje. Skupina zečeva ili divljih kunića glođe nizak grm dudovine i bježi prestrašeno jer je pao jedan kamen. Zatim se vraćaju oprezno mičući ušima kako bi uhvatili svaki zvuk pa vidjevši da je sve u miru, vraćaju se svome grmu. Rosa umiva sve granje, sve kamenje, a šuma jako miriše po mahovini, metvici i mažurani. Jedan crvendač spušta se do ruba špilje, kojoj je krov veliki kamen što strši, i mićući glavicom, sasvim uspravan na svojim svilenim nožicama, spreman za bijeg, gleda unatrag, gleda po zemlji, sve svoje upitne i sladokusne čip-čip zbog mrvica na tlu, ali se ne usuđuje spustiti dolje dok ne vidi da ispred njega ide veliki kos koji se kreće poskakujući u koso, smješan u svom oponašanju derana i sa svojim izgledom starog notara, kome nedostaju još samo naočale da bude pravi onda silazi lazi crvendač i stane iza odvažnog gospodara koji svaki čas zabada žuti kljun u vlažnu zemlju u istraživanju prehrambene arheologije, a onda ide dalje nakon jednog čop ili jednog kratkog zvižduka, upravo obješenjački. Crvendač guta mrvice i začudi se kad vidi kosa kako je sigurno ušao u tihu spilju i gdje izlazi iz nje s koricom sira kojom udara u kamen da je smrvi praveći si od nje gospodski obrok. Zatim se vraća unutra, zaviruje, pa ne nalazeći više ništa, zvižna je lijepo podrugljivo i odleti da završi pjesmu na vrhu jednog hrasta koji tone u jutarnjem plavetnilu. I crvendač odliječe zbog šuma koji čuje da dolazi iz špilje i ostaje na tankoj grančici koja se njiše u zraku. Isus stupi na ulaz i mrvi kruh zovući tiho ptičice moduliranim zviždukom koji izvrsno oponaša crkutanje mnogih malenih pernatih bića. Zatim se makne i malo penje te se zaustavi i stoji nepomično uza zid pećine da ne bi plašio svoje prijatelje koji se brzo spuštaju. Prvi crvendač, a onda mnogo od drugih raznih vrsta. Nepomičnost Isusova ili također njegov pogled. Volim tako misliti jer imam iskustva da se najnepovjerljivije životinje približe onima za koje po nagonu čute da im nisu neprijatelji nego zaštitnici. Postizavaju da nakon malo vremena na nekoliko centimetara od Isusa skakuću ptičice, a crvendač sada sit leti na visoki kamen na koji je nagnut Isus i prihvaća se veoma nejake grančice skrobuta i ljulja se nad Isusovom glavom sa željom da se spusti na plavu Isusovu glavu ili na rame. Obrok je svršen. Sunce pozlačuje vrh brda, a zatim najviše grane dubrave, dok je u dolini sve još u blijedom svjetlu zore. Ptičice lete, zadovoljne i site na suncu i pjevaju iz svih svojih malenih grla. A sada idimo probuditi ovu drugu moju djecu, kaže Isus i silazi, jer njegova je špilja najviša ulazeći redom u špilje i zovući imenom dvanaestoricu spavača. Šimun, Bartolomej, Filip, Jakov, Andrija odgovaraju odmah, Matej, Petar i Toma spori Isus odgovorom. Juda tada ide prema Isusu čim vidi da je došao do ulaza, već spreman i posve budan. Drugi bratić, a s njim i Škariot i Ivan, spavaju tvrdo tako te ih Isus mora prodrmati na njihovom ležaju od lišća da se probude. Ivana je zvao posljednjeg. Spava tako duboko te se ne snalazi tko ga zove, pa u magli sna, napol prekinuta, kaže poluotvorenim ustima – da, mama, odmah dolazim. Ali onda se okrene na drugu stranu. Isus se smiješi, sjedne na šumsku slamnicu od lišća sabranog u šumi, sagne se i poljubi u obraz svog Ivana. Ivan otvori oči i iznenadi se vidjevši Isusa. Naglo sjedne i kaže, zar me trebaš? Evo me. Ne, probudio sam te kao i sve, ali ti si mislio da sam tvoja mama a onda sam te poljubio da učinim ono što rade mame. Polugolu pod haljini, jer je haljinu i ogrtač stavio kao pokrivač, ovija se Isusu oko vrata i ondje se utječe glavom između ramena i obraza govoreći Oh, ti si mnogo više od mame, nju sam ostavio radi tebe, ali tebe ne bih ostavio radi nje. Ona me je rodila zemlji, ali ti me rađaš nebu. O, znam to. Što znaš više od drugih? Ono što mi je gospodin kazao u ovoj špilji. Gledaj, ja nisam ni jedan put došao k tebi. I mislim da će drugovi reći da je to ravnodušnost ili oholost. Ali ne marim za to što misle. Znam da ti znaš istinu. Nisam dolazio k Isusu Kristu, utjelovljenom Sinu Božjemu ali ono što se ti u krilu ognja koji je vječna ljubav presvetog trojstva, njegova narav, njegova bit, njegova prava bit, ah, nikako ne znam kazati sve što sam ipak i razumio u ovoj sjetnoj tamnoj špilji koja mi je postala tako puna svjetla. U ovoj hladnoj pećini palio me oganj bez prestanka, spustio mi se u dubinu i upalio je slatkim mučeništvom. Ova duplja bez glasa pjevala mi je nebeske istine. Ali ono što si ti, druga osoba neizrecive tajne koja je Bog, a koju proničem jer me je Bog uvukao u sebe, to sam uvijek imao sa sobom. I izlio sam u tvoje božanske grudi, Božja riječi, sve svoje želje, sve svoje suze, sva svoja pitanja. I od tolikih riječi koje sam čuo tebe, nikad nije bilo tako značajne kao ona što si mi kazao ovdje ti, Bog sin, ti Bog kao i otac, ti Bog kao i duh sveti, ti, ti koji si stožer trojstva. Ah, možda hulim, ali tako mi se čini, jer da nema tebe ljubavi očeve i ljubavi prema ocu, nedostajala bi eto ljubav, božanska ljubav, i božanstvo više ne bi bilo trojstveno. Manjkalo bi mu svojstvo koje najviše pristaje Bogu, njegova ljubav. Ah, toliko toga imam ovdje, kao voda koja ključa ispred brane i ne može izaći. Čini mi se da ću umrijeti od toga tako je silovit i uzvišen metež koji mi je sišao u srce, otkako sam te razumio, ali ni zašto na svijetu ne bih htio biti bez njega. Daj mi umrijeti od ove ljubavi, slatki moj Bože. Ivan se smiješi i plače bez daha, zažaren od svoje ljubavi, klonuo na Isusovim grudima kao da ga je plamen iscrpio. A Isus ga miluje plamteći i sam od ljubavi. Ivan dolazi k sebi pod valom poniznosti koja ga sili da moli. Ne kaži ostalima što sam ti rekao. Sigurno su i oni znali živjeti od Boga, kao što sam živio ja ovih dana, ali ostavi kamen šutnje nad mojom tajnom. Budi siguran, Ivane, nitko neće doznati za tvoje vjenčanje s ljubavlju. Obuci se, dođi, moramo krenuti. Isus si lazi na stazu gdje su već ostali. Lice izgledaju časnijima, sabranijima. Stariji izgledaju patrijarsima. Mlađi imaju nešto zreloga, dostojanstvenoga, što je prije mladost skrivala. Iškariot gleda Isusa s bojažljivim smiješkom na licu, na kojemu su tragovi suza. Isus ga prolazeći gladi. Petar ne govori. A to je kod njega tako neobično, te začuđuje više od svake druge promjene. Pažljivo gleda Isusa, ali s nekim novim dostojanstvom, koje kao da mu proširuje čelo s nešto kose na sljepočnicama i čini ozbiljnijima oči koje su do sada bile samo blistanje od osjetaka. Isus ga zove k sebi i drži ga uzase čekajući Ivana. Napokon Ivan izlazi lica, ne znam da li bih kazala više blijeda ili više crvena, ali svakako užarena od nekog plamena koji ne mijenja boju, ali je ipak očit. Svi ga gledaju. Dođi ovamo Ivane Uzame, i ti Andrija, i ti Jakove Zebedev, zatim ti Šimune i ti Bartolomeju, Filipe, i vi moja braćo i Mateju, Juda Šimunov ovdje nasuprot meni. Toma, dođi ovdje, sjednite, moram vam govoriti. Sjedaju mirno poput djece, svi malo zadubljeni u svojem unutrašnjem svijetu, a ipak pozorni prema isusu kako nikad nisu bili znate li što sam vam učinio svi to znate duša je to kazala razumu no duša koja je ovih dana bila kraljica poučila je razum o dvjema velikim krepostima o poniznosti i šutnji kćerci poniznosti i razboritosti koje su kće ljubavi prije samo osam dana došli biste proglasiti svoje vrijednosti, svoje nove spoznaje kao vrijedna djeca koja hoće očarati i nadmašiti suparnika. Sada šutite. Promijenili ste se od djece u mladiće i već znate da bi to proglašenje moglo zaboljeti druga koji je možda manje dobara primio od Boga i zato ne govorite. Nadalje, kao djevojke ste koje više nisu nedozrele, vama se rodila sveta stidljivost s obzirom na preobrazbu koja vam je otkrila svadbenu tajnu duša s Bogom. Prvoga dana ove su vam se špilje pričinile hladnima, neprijateljskima, odbojnima. Sada gledate na njih kao na mirisne i svijetle svadbene sobe. U njima ste spoznali Boga. Prije ste znali za njega, ali niste ga poznavali u intimnosti koja tvori od dvojice jednoga. Među vama ima ljudi koji su već godinama vjenčani. Ima drugih koji su imali samo varave odnose sa ženama. Ima nekojih koji su zbog raznih uzroka čisti. Ali čisti sada znaju što je savršena ljubav, kao što to znaju oženjeni. Što više mogu kazati da nitko ne zna što je savršena ljubav, kao onaj kome je nepoznata svaka tjelesna pohota. Jer Bog se djevcima otkriva u svoj svojoj punini i zbog svoga uživanja kojim se daje onome tko je čist, nalazeći dio sebe prečistoga u stvorenju čistom od bludnosti i da mu nadoknadi ono što sebi uskračuje iz ljubavi prema njemu. U istinu vam kažem, kad ne bih morao izvršiti očevo dijelo iz ljubavi prema vama i zbog mudrosti koju posjedujem, htio bih vas zadržati ovdje i biti s vama osamljenima. Siguran da bih tako od vas učinio i to brzo velike svece. I više ne bi bilo skretanja s puta otpadanja padova usporavanja, vraćanja, ali ne mogu, ja moram ići i vi morate ići svijet nas čeka. Svijet, oskvrnjen i oskvrnitelj, kome trebaju učitelji i otkupitelji. Htio sam da upoznate Boga da biste ga ljubili mnogo više nego li svijet, koji sa svim svojim radostima ne vrijedi samo jednog Božjeg smješka. Htio sam da budete sposobni razmišljati o onom što je svijet i o onom što je Bog, te da čeznete za boljim u ovom času ne čeznete ni za čim osim za Bogom. O, kad bi vas mogao prikovati uz ovaj čas, u ovoj čežnji, ali svijet nas čeka. Ići ćemo k svijetu koji čeka, iz svete ljubavi koja je mene poslala svijetu, a šalje i vas svijetu po mojem nalogu. Ali zaklinjem vas, zatvorite kao biser u škrinju sveto blago ovih dana, u kojima ste se gledali brinuli se za sebe, porasli, preobukli se, sjedinili se s Bogom u svom srcu, pa čuvajte i pazite u svom srcu na te dragocjene uspomene, kao na kamenje svjedočanstva koje su patrijarsi podizali na uspomenu saveza. Od danas niste više najdraži učenici nego apostoli, glavari moje crkve, od vas će potjecati u vijeke vijekova sve njezine hijerarhije i nazivat će vas učiteljima jer imate učitelja svoga Boga u njegovoj trostrukoj moći, mudrosti i ljubavi. Nisam vas izabrao zato jer ste najzaslužniji, nego zbog skupa uzroka koje ne morate sada znati. Izabrao sam vas na mjesto pastira koji su moji učenici otkad sam se rodio. Zašto sam to učinio? Jer je bilo dobro tako činiti. Među vama su Galilejci, Judejci, učeni i neuki, bogati i siromašni. To je zbog svijeta. Da ne kaže kako sam dao prednost samo jednima. Ali vi ne biste bili dovoljni za sve što treba učiniti. Ni sada, ni kasnije. Nećete uvijek pamtiti jednu točku knjige podsjećam vas na nju. U drugoj knjizi ljetopisa, u poglavlju 29. ispripovijedano je kako je Ezekija, kralj judejski, dao očistiti hram, a kad je bio očišćen, dao je prinijeti žrtvu za grijeh, za kraljevstvo, za svetište i za judu. A potom je počeo prinos pojedinaca. No kako nije bilo dovoljno svećenika za prinošenje žrtava, bili su pozvani u pomoć leviti koji su bili posvećeni kraćim obredom nego li svećenici. To je ono što ću ja učiniti. Vi ste svećenici pripravljeni od mene vječnog svećenika dugim nastojanjem. Ali niste dovoljni za sve opsežniji posao žrtvovanja pojedinaca gospodinu Bogu njihovom. Zato vam pridružujem učenike koji ostaju takvima, one koji nas čekaju na podnožju brda one koji već stoje više, one koji su razasuti po zemlji Izraelovoj, a koji će zatim biti razasuti po svim točkama zemlje. Njima će biti dani jednaki zadaci, jer je jedno jedino poslanje, ali će njihov stupanj biti različit u očima svijeta, ne u očima Božim u kojega je pravednost, tako da će nepoznat učenik zanemaren od apostola i subraće koji bude živio sveto privodeći duše k bogu biti veći od poznatog apostola koji od apostola ima samo ime i koji svoje dostojanstvo apostola snizuje na ljudske ciljeve zadaća apostola i učenika bit će uvijek zadaća jezekinih svećenika i levita obavljati bogoslužje rušiti obožavanje i dola čistiti srca i mjesta, propovjedati gospodina i njegovu riječ. Nema svetije zadaće na zemlji, nema ni većeg dostojanstva od vašega. No radi toga sam vam kazao, slušajte sebe, ispitujte se. Ja o apostolu koji padne, za sobom vuče mnogo učenika, a oni vuku još veći broj vjernika i propast sve više raste kao lavina koja pada ili kao krug što se širi na jezeru od kamenja bačenog u zastopce na isto mjesto. Hoćete li svi biti savršeni? Ne. Hoće li današnji duh trajati? Ne. Svijet će izvući svoja ticala da bi udavio vašu dušu. Pobjeda svijeta, koji je u pet dijelova sin Sotonin, u druga tri sluga Sotonin, a u ostala dva dijela ravnodušan prema Bogu, jest u tome da utrne svjetla u srcima svetih. Ali iznad svega, branite se od samih sebe i protiv sebe, protiv svijeta tijela zloduha. Ali iznad svega, branite se od samih sebe. Na obranu o sinci protiv oholosti, sjetilnosti, dvoličnosti, mlakosti, duhovnog drijemeža, protiv lakomosti, kad niže ja govori i cmizdri o prividnoj okrutnosti na njegovu štetu, ušutkajte ga govoreći. Za jedan čas odricanja koje ti namećem, pribavljam ti i to zauvijek, gozbu zanosa koju si imalo u brskoj špilji na kraju mjeseca šebata. Idimo. Idimo u susre drugima koji u velikom broju čekaju moj dolazak a zatim ću ja otići za nekoliko sati u Tiberijadu, a vi ćete me čekati, propovijedajući o meni podno brda koje se nalazi na cesti od Tiberijade prema moru. Doći ću onamo i popeti se da propovjedam. Uzmite torbe i plašteve, boravak je ovdje svršen i izbor je gotov. Dodatak spisateljice 17. svibnja 1945 kaže Isus. Bolesna si pa te ostavljam na miru, ali te podsjećam kako samo jedan izostavljen izraz ili jedna krivo prepisana riječ može promijeniti sve. A ti koja pišeš, živa si pa možeš odmah popraviti. Ali promisli i shvati kako je 20 stoljeća moglo evanđelje, apostolsko evanđelje, lišiti čitavih dijelova, što nije jako štetno za nauk, ali jest za lakoću razumijevanja. Također otkrivamo, ako se vratimo na početak, da je to dijelo nereda, što razjašnjava toliko toga i nudi se sinovima nereda u još mnogo čemu drugome. A ti vidiš kako je lako upasti u prepisivačku pogrešku. Budi dobar danas, mali Ivane, slomljen si cvijet. Ja ću proći kasnije da osnažim tvoju stabljiku, za danas mi trebaju suze tvoje rane. Bog je s tobom.